Ja sam kruh života. Odgovorio im je Isus. Tko dođe k meni, nikada više neće ogladnjeti. Kruh, hljeb, bread, lehem su izrazi za jednu od najvažnijih stvari zemaljskog života. Kruh je simbol preživljavanja. Često znamo reći da radimo kako bi stavili kruh na stol. I da bi taj kruh došao na stol, čovjek se treba mučiti u znoju svoga lica. Treba naporno raditi. Samo pravljenje kruha je dugotrajan i naporan proces. Kruh simbolizira sam život. Bez kruha ili hrane mi umiremo. Tako da možemo reći da je kruh ili ono što simbolizira kruh najvažnija stvar našeg zemaljskog života. Zamislite da vam kažem da sam ja kruh života i ako mene jedete, nikad nećete umrijeti. Vjerojatno biste pomislili da sam poludio i vjerojatno bi bili u pravu. Ali upravo je to za sebe rekao čovjek koji je podijelio povijest na do njega i poslije njega, čovjek Isus Krist. Ljudima svog vremena rekao je da rade za kruh, odnosno za hranu koja je nepropadljiva, koja će im dati život vječni. Oni su se onda zainteresirali kakva je to hrana, kakav je to kruh, a on im je rekao, ja sam kruh života. Ko mene jede, neće nikad ogladnjeti. Ko mene jede, ta hrana će mu dati život vječni. To je bila šokantna misao, šokantna riječ. Nakon toga su ga mnogi ostavili. Ali što to zaista znači i je li Isus Krist ono što je rekao za sebe? Hrana koja čovjeku daje život vječni. Na kraju svog govora, kroz koji je šokirao ljude oko sebe i nakon kojeg su ga mnogi napustili, kada je Isus Krist rekao da je on kruh života i da ljudi trebaju jesti njega ako misle živjeti za uvijek, Isus je pitao svoje apostole hoće li i oni otići od njega. I tada, nadahnut Božjim duhom, Petar apostol je rekao, kamo da idemo kad jedino ti imaš riječi vječnog života. Što je Isus mislio kad je rekao da trebamo jest njega ako želimo živjeti vječno, postaje nam jasno kada na početku Ivanovog evanđelja čitamo ko je Isus, a tamo piše u početku bijaše riječ, riječ bijaše kod Boga i riječ bijaše Bog i riječ tijelom postao. Isus Krist nije čovjek kao i mi. On je sam Bog koji je stvorio sve svojom riječju i ta riječ koja je Bog, koja je duh, obukla se u ljudsko tijelo. Jesti Isusa Krista kao kruh znači primati njegovu riječ u svoje srce, u svoj um i podložiti se toj riječi. Kada čovjek primi Isusove riječi u svoje srce, u svoj um i podloži im se, tada Božji nestvoreni život ulazi u čovjeka, ostaje u čovjeku i njegovoj duši daje život vječni i vodi našu dušu u uskrsnuće, odnosno daje joj garanciju da kad naše tijelo umre, duša neće umrijeti, nastavit će živjeti vječno i baštinit će novo, besmrtno, duhovno tijelo. Želim vam da se obilno najedete kruha života.